Kako su najavili, na osnivačku će skupštinu biti pozvani svi članovi sadašnje udruge, a ima ih preko 3000. Hoće li im se pridružiti i istarski hajnesovci? Mi smo se opredijelili, županije Istarske nema ni jednog prelaska osim jednog gospodina iz Umaga. Međutim, mi smo se deklarirali na tome kao predsjedništvo županijske organizacije da ćemo biti organizacija koja će raditi na programima i dobrobiti ove države, a nećemo se baviti pukim spletkarenjem. Švraka smatra da takva politika ne vodi razvoju, već rješavanju osobnih frustracija pojedinaca. Neću ulaziti u to, neka svako rješava, ali mislim da je naša organizacija, koliko je jaka u Županiji Istarskoj, da smo stabilni i da znamo kojim putem trebamo krenuti. Razmišljamo na budućnost, ne vraćamo se ni milimetra unatrag. U budućoj stranki reformista suprotno tome najavljuju svoje intenzivne aktivnosti u Saboru i na političkoj sceni. Svoje povjerenike, kažu, imaju u svim hrvatskim županijama, mnogim gradovima i općinama, a stalno im se pridružuju novi članovi.